Hvala Allahu Dželešanuhu koji nas je u najljepšem obliku stvorio, koji nam je dao razum i srce i poučio nas imenima svih stvari. On nas je poučio kako da se s njima koristimo. Hvala mu na blagodatima života i smrti, na dobrima koje nam je ustupio, na iskušenjima kojima nas ojačava, na snazi kojom savladavamo prepreke i poteškoće. Neka su naši salavati na pejgambera Muhammeda alejhi selam, njegovu čistu porodicu i ashabe koji su ga slijedili i svojim životima doprinijeli da se posljednja Allahova riječ raširi na zemlji. Draga braćo i poštovane sestre, u svojoj beskrajnoj milosti uzvišeni Allah je svemu dao ulogu i značenje na ovom svijetu. Mi se možemo pohvaliti da nas je odredio za najplemenitiju misiju. Nama je odredio i naredio da širimo dobro i mir u svom neposrednom okruženju i u svijetu. Naredio nam je da sve resurse koje imamo upotrijebimo za misiju Islama i da je nikada ne prekidamo i u miru, i u ratu, i u vrijeme smutnje. Velika kuranska istina nam kazuje da naše ljudsko biće počiva na dva stuba, onom fizičkom, materijalnom i onom vrijednosnom, duhovnom. Bez jedne od njih je čovjek krnjav. Kur'an i Kerim kaže: svaki je čovjek na gubitku osim onih koji vjeruju i dobra djela čine i koji istinu i strpljenje jedni drugima preporučuju. Zar nam nije u ovom kratkom poglavlju, kuranskom poglavlju, vrlo jasno Allah osvijetlio put naše sreće i našeg uspjeha? S druge strane, uzvišeni Allah nas i upozorava na ono loše što možemo sebi sami učiniti. Gubitak na koji Kur'an upozorava nije samo gubitak snage od ovog svijeta, već gubitak istinske snage čovjekove, gubitak vrijednosti koje čovjeka čine čovjekom. Allah je Adema i Havu načinio prajskonskim modelom harmonije i savršenosti u stvaranju i svi smo s njima povezani. Svaki čovjek i svaka žena nose u sebi drevnog Adema i drevnu Havu, svoju i njihovu sudbinu, počast i iskušenje. Svemogući Bog je stvorio čovjeka u najljepšem obliku i dao mu najbolje stanište, džennet, bašte Edena. Na to nas posjeća časni Kur'an kada kaže: Bismillahirrahmanirrahim, wa kulna ja Ademu skun ente wa zauđukel dženneta wa kula minha ragaden hajthu ši'tuma wa la takreba hadihi šeđerete fetekuna mina zalimin. I mi rekosmo: o Ademe, živite ti i žena tvoja u džennetu i jedite u njemu koliko god želite i odakle god hoćete, ali se ovom drvetu ne približujte pa da sami sebi nepravdu ne nanesete. Taj džennet Adema i Have nije mjesto neograničene slobode. Ono je omađeno, ograničeno uvjetom kojim se postavlja granica između materijalnog svijeta i duhovnih vrijednosti, koje Kur'an naglašava riječima: ali se ovom drvetu ne približujte, pa da sami sebi nepravdu ne nanesete. Adem i Hava su sazdani od vrijednosti koje su njihove granice. To su one nevidljive crte koje našu ličnost čuvaju na okupu i koje nas čine čestitim i plemenitim bićima. Samo po tim granicama Adem i Hava jesu ljudi i mi njihovi sinovi i kćeri. Vremenom smo mnoge granice vrijednosti našeg bića pokazili iz naše obijesti, oholosti, pohlepe i samoobmane. Danas duhovni Adem i Hava, koji se nalaze u nama, lutaju bespućima svijeta bez pravca i cilja. Čovjek se pogubio i dok ne obnovi svoj duhovni poredak, zemaljskog mira i poretka neće biti. Jedna od velikih vrijednosti naših života je porodica.
Ona je mjesto i stanište iz kojeg smo svi ponikli, a koje ovih nekoliko posljednjih decenija nemilosrdno uništavamo, odajući se razuzdanom životu, nagonu za uživanjem i najnižim životinskim strastima. Sve je manje sklopljenih brakova i onih koji su sklopljeni sve se teže održavaju. Sve je manje djece u našim porodicama, a razlog je banalan. Ne želimo podnositi tegobe njihovog odrastanja, kao da je naše odrastanje našim roditeljima bilo lagano i bez poteškoća. Kao muslimani, dužni smo tražiti lijeka za svoj hal. Tamo gdje ga možemo naći, taj lijek je u našim knjigama, u Kur'anu časnom i u knjigama o postupcima Muhammeda alejhisselam. Njih moramo iznova čitati i tumačiti, kako bismo ponovo došli na stazu i pravac kojim možemo doći do našega spasa. Ono što možemo učiniti i naučiti čitajući Kur'an i Kerim jeste to da Allah porodicu oslovljava sa riječi bejt, što doslovno znači kuća. Otuda je i naziv za Kjabu, Bejtullah. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže Bismillahirrahmanirrahim Va idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bejti va Ismailu Rabbena taqabbal minna innaka antas samiul alim. I dok su Ibrahim i Ismail temele kuće podizali, oni su molili: Gospodaru naš, primi od nas, jer ti uistinu sve čuješ i sve znaš. Allah dželšanuhu ne oslovljava Kaabu kućom kao građevinom od cigle i kamena. On upotrebljava izraz bejt, aludirajući na porodicu, ljudski rod, koju će ova kuća savijati pod svoje skute i okupljati ih oko sebe, kao porodicu u međusobnoj ljubavi i povjerenju. A to se vidi iz ajeta koji slijedi, u kojem Allah dželšanhu kaže: Gospodaru naš, učini nas dvojicu tebi odanim i porod naš neka bude odan tebi i pokaži nam obrede naše i oprosti nam, jer ti primaš pokajanje i samilostan si. Također, Kur'an i Kerim i vjerovjesnikovu porodcu naziva Ehlul Bejt, pa kaže Bismillahirrahmanirrahim Innema yuridu Allahu li yudhiba ankumur rijse ehlel bejti wa yutahhirakum tathira. Allah želi da od vas, o porodico poslanikova, grijehe ostrani i da vas očisti. Draga braćo i sestre, kada Kur'an upotrebljava izraz bejt za kuću, to nije slučajno, jer u Kur'anu, kao i u postojanju svijeta, nema ništa slučajno. Bejt je kuća, dom, bejt je porodica koju čine roditelji, djeca, unuci i unuke. To je stanište koje krasi međusobna ljubav, sloga i solidarnost. Bejt je sigurnost, uzajamna briga za potomstvo i ta obaveza je podjednako raspoređena i na muškarca i na ženu. Za propast porodice nikada nije krivica samo na jednoj strani, makako nam se to činilo. Da li je naša kuća, naš bejt, onaka kako je Kur'an oslikava, ili je to tek puka građevina unutar koje se odvija hladan život bez ljepote i ljubavi, pun stresa, nervoze i galame ili, ne daj Bože, nasilja fizičkog ili mentalnog? Hoću da vjerujem da je bejt svakog od nas mjesto ljubavi i milosti. Hoću da vjerujem u to jer oni koji se Boga boje, bilo da su muškarci ili žene, neće sebi dozvoliti da postupe drugačije od onoga što im je Allah zapovjedio. Učinit će sve da jedni drugima olakšaju, pa čak i onda kada nema izgleda da će se porodica održati, da će se brak održati, postupit će čovječno, onako kako nam Allah nalaže, koji nam kaže u Kur'an i Kerimu: kada pustite žene, onda ih prije nego što ispune propisano vrijeme pričeka ili na lijep način zadržite ili ih velikodušno otpremite i ne zadržavajte ih da biste nasilje činili. Onaj ko to učini, ogriješio se prema sebi. Ne igrajte se sa Allahovim propisima, kaže uzvišeni u svojoj knjizi.
Kuća u kojoj ne vlada ljubav je kuća grubosti, svađa i svakovrsnih problema. To je kuća u kojoj se ne poštuje Božja riječ, jer ne postoji nikakav ljudski autoritet koji je može zaštititi ukoliko se u njoj ne poštuje Božja riječ i sunnet Allahovog poslanika. Zato, braćo i sestre, unesimo u naše kuće svjetlo vjere, pa će nam se i ljubav ukazati kao Božje spasenje. Odvojimo dio vremena za namaz i zajednički objed i razgovor. Ostavimo te društvene mreže i serije na televiziji koje smo tako strasno prigrlili da smo se izgubili u fikcijama, gibetu i ogovaranju. Zagrlimo našu porodicu, razgovaramo s našom djecom i našim roditeljima. Ne dozvolimo da fikcija i mahala preko serija i interneta uđe u našu porodicu. Uništit će je. Ako to dozvolimo, predali smo je lošem i nepouzdanom čuvaru. Porodicu moramo štititi od drugih, ali ponekada i od nas sami. Molim vas, braćo i sestre, ne činimo nasilje jedni drugima, pogotovo to ne činimo svojim porodicama. Nemojmo zaboraviti da je ovaj svijet ahiretska njiva i nemojmo sijati na njoj nasilje, jer ćemo ubirati gorke plodove. Čuvajmo ljubav i slogu u našoj porodici i našem džematu. Dok to dvoje bude snažno kod nas, bit će snažan i naš narod. Neka nas Allah sačuva teških iskušenja. Čuvajte i pazite jedni druge, kao što prava braća i sestre to čine. Na kraju, želim nas posjetiti na riječi Muhammeda alejhi selam, koje je on prenosio od gospodara svjetova, da je rekao: ja sam sebi zabranio nasilje i vama ga zabranjujem, pa nemojte činiti nasilje jednim drugima. Braćo i sestre, pred nama je noć Lejle i Berat. To je velika noć, noć Božjeg oprosta i šefata, zauzimanja za griješnike. Zamolimo Allaha u ovoj noći u kojoj on svoje robove oslobađa od džehennemske vatre, da nama i našim najmilijima oprosti grijehe, izbavi nas iz belaja koji nas je pogodio u ovim danima. Allahu naš, podari nam snage i strpljenja i milosti da istrajemo na tvom putu kao muslimani. Amin, ja rabbel alemin.